Nakon novih vedrih tema o IT industriji i nekakvom hodu u budućnosti u korak sa nekakvim današnjim vremenom i modernom današnjeg vremena vraćamo se nažalost na nešto teže teme ali bez njih i bez razrješenja tih tema mislim da neće ni društvo u cjelini moći skoračiti naprijed. S nama je Slavo Kukić akademik, profesor na Mostarskom sveučili su jedan od rijetkih apartnih glasova u dominantnom nacionalističkom narativu Hercegovine ili Mostara ili zapadnog dijele Hercegovine kako god želimo to nazvati, čovjek koji je između ostalog zbog tih svojih, zbog tih svojih stavova i pretučen na radnom mjestu u, u, u sredstve učilišta i čovjek koji je čitavim nizom intervjua nastupa, knjiga pokušao i, i društveno političkih aktivnosti pokušao utjecati na promjenu u društvu. Slavo, prije nego krenemo na nekakve sadržajne razgovore, pitao bi te jesi li zadovoljan do sadašnjim učinkom vlastitog djelovanja? A to je uvijek relativno. Dakle, bio bi puno zadovoljniji da nisam imao tako bogom dane uvjete za teorijski rad i da sam se umjesto društvenim konfliktima društva u kojem živim posvećivao drugim drugim temama. Tako da je upitno je li to zadovoljan ili nezadovoljan. Ali, Bože moj, zbog onoga što sam radio, penzioniran sam sa 63,5 godine kao jedan od dvojice akademika s Mostarskog sveučilišta mislim na članove Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, ne mislim na ove privatne stranačke akademije, ali eto, valjda je uprava Mostarskog sučilišta i fakulteta na kojem sam ja proveo radni vijek ocijenili da nije dobro da više trujem hrvatsku djecu, <laughs> pa se odlučili me umiroviti. Sada pokušavam to vrijeme popunjavati radeći na drugim fakultetima drugih univerziteta, tamo gdje me još uvijek prihvaćaju, a kad se i oni osvijeste koga imaju, završit ću kao i na Mostarskom sveučilištu. Sljedeće pitanje će nas uvesti u našu glavnu temu o odnosu prema prošlosti i uspješnosti Haškog suda ili ne, a vezano je uz Mostarsko sveučilište. Naime, kad god odem u, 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 u moj rodni Mostar, svaki put prošetam po, po sat dva vremena po partizanskom groblju i kad se čovjek popne na vrh evo sad je to nešto kao malo uspješno donekle sanirano ali ni blizu to ne izgleda kao što je izgledalo nekada e, odmah ona zgrada ispod e, svrha partijskog što se vidi je ocijek za povijest umjetnosti mostarskog sveučilišta nije li paradoksalno da jedna ne građevina nego jedan zapravo cijeli grad mrtvih kako ga je bogdan bogdanović zvao i to grad mrtvih koji je, nije neka uvezena tradicija nego autentičan odraz sedamsto i nešto poginulih Mostaraca ili ljudi iz neposredne okolice Mostara u partizanskoj borbi, dakle, nije li poražavajuće da jedan svjetski spomenik koji je stari most 20. stoljeća, objektivno govoreći, se nalazi 50 metara udaljen od docika za povijest umjetnosti filozofskog fakulteta a da se sva ovo vrijeme nalazi u tako devastiranom stanju i da odsjek za povijest umjetnosti ni na koji način ne osvješćuje veličinu baštine koju, koju vidi kroz prozor vlastitim studentima. A, ah, te vrste paradoksa puna je ova zemlja, da se razumijem. Nije to usamljen slučaj kojom, kojom, kojom srećom da jeste. Eh, iz evropske perspektive, dakle, iz perspektive antifašističke svijesti o kojoj malo prije govorio Bakir Nakaš, naravno da je to jedna civilizacijska tragedija. Ovdje je to samo jedna od pokazatelja stvarnog stanja u kojem mi stvarno jesmo. A to stanje se može vredovati iz različitih perspektiva. Recimo zbog te nacionalne svijesti koja je u zadnjih 30 godina navalila pod navodnici i od jednih, i od drugih, i od trećih. Prije koji dan sam pročitao podatak, mjerenja jedne ugledne e, svjetske agencije po kojoj je u 2017. životni standard u Bosni i Hercegovini e, niži nego što je bio 89. 89 godine. Takvih situacija imate koliko god hoćete. Ako komparirate vrijeme u kojem jesmo i vrijeme recimo 90. godine, onda je također po broju zaposlenih tada smo imali milijun i tisuća zaposlenih danas imamo nekih petsto tisuća pri čemu je tada bilo uh, skoro milijun zaposlenih u proizvodnom sektoru danas od tih petsto imamo ih 450.000 pedeset najmanje zaposlenih u, na državnim jaslama to su naprosto paradoksi u kojima mi živimo nažalost uh, paradoksi koji još kod običnog čovjeka nisu osviješteni jer da jesu. Hoću odgovoriti na ono pitanje koje je htio Zlatko Dizdarević postaviti malo prije. Onda bi imali sasvim drugačiju situaciju no što imamo. Taj prosječni čovjek Bosne i Hercegovine rekao bi dosta. Je više za vas koji ste 30 godina harali ovu zemlju. Želimo dati svoj glas onima koji će, kojima je u prvom planu čovjek, njegovo pravo na život, ne interesi racionalnih kolektiviteta koji su uvijek paravan za nekakve, ne, nekakve mučke. Nažalost, ja nisam siguran da će tu vrstu okretanja ploče, da tako kažem, prosječan čovjek uraditi sedamdeset i bojim se da, Bog da se ja prevario, bojim se da ćemo nastaviti guslati kako smo guslali zadnjih 30 godina. Imam jedno pitanje na koje nija sam nemam odgovor. I razumijem tu moju poziciju, a vjerojatno i tvoju koja je u direktnoj suprotnosti sa pozicijom Bruna koji je govorio malo prije. E, Bruno je zdravo razumski zaključio, e, ja imam nekakav, želim ulagati u sebe, želim promijeniti društvo, želim se baviti svojim poslom, ne gledam vijesti, ne zanima me, ne bavim se s tim i, i očito je uvjeren da je to put kojim se može ući u nekakvu novu modernizaciju i nekakav novi pristojan građanski i opušten život u bosni i hercegovini i to je potpuno legitiman čak i vrlo razumljiv stav međutim jel ti misliš da i vrlo vjerojatno bruno i, i ljudima poput bruna preko glave i rata i, i rasprava o ratu i nasljeđu i, i o politici jer je to monotono isto već 25-30 i godina Misliš li da je uopće moguće kao sociologa te to pitam prije svega je li moguće izgraditi nekakvu suvislu održivu budućnost ukoliko se ne suočimo s prošlošću? Vrlo teško, vrlo teško. Dakle ako gledaš sada povijest drugih naroda onda svi oni su ili se suočavali s prošlošću ili su nastavljali svoju kalvariju to može to suočavanje može e, ići brže ili sporije e, ja osobno mislim da ima, mi imamo jednu tragičnu situaciju e, kojoj je kumovala, koju su kumovali svjetski centri moći e, koja se mogla izbjeći e, 95. kod dejtonskog sporazuma Um, svjetski centri moći su se mogli odlučiti za potpuno drugačiji scenarij da kažu recimo da u um, stabiliziranju, postratnom stabiliziranju bosanskohercegovačkog društva ne mogu sudjelovati oni koji su za ratnu kalvariju odgovorni, koji se, um, koji, koji imaju ratne ciljeve koji će nastojati i u mirovskim uvjetima realizirati. Nažalost ti takvi su uzeti za partnere izgradnje drugačije Bosne i Hercegovine. Mi imamo danas ovo što imamo, da umjesto da, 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 da nas je zahvatio proces katarze, mi se zapravo vraćamo, barem što se uh, vokabulara, što se uh, verbalne ravne tiče, vraćamo se u rane 90. -te, 90 -te godine. Pogledajte te nacionalne lidere svaki dan šta, šta govore, da ih ne imenujem, sasvim je jasno da oni koji imaju najveću razinu ovaj, političke moći danas ne priznaju državu ili kažu da će sutra, kad dobiju formalnu poziciju, učiniti sve da se ona stavi tamo je da, mjesto u historiju, jer je, kažu to, realitet. U takvom ambijentu naprosto je nemoguća promjena, nemogući je proces katarze bez kojeg onda nema ni bilo čega drugo sve dotle ljudi mladi imaju dva scenarija ili kao bruno da kaže posvećen sam sam sebi ja sam svijet za sebe i pokušavam kao zaseban svijet preživjeti ili da kao što ih čini masa mnogo više na drugoj strani da spakiraju kofere i s kartom u jednom smjeru odu za za sva vremena ja osobno mislim da će taj proces ići i dalje uostalom ako imamo popise iz dvije tisuće mi smo do danas izgubili jednu demografsku demografski potencijal od dvjesto tisuća ljudi, sasvim je sigurno da su to ljudi u najistaknutijoj, fertilnoj i radnoj, radnoj dobi, izgubili smo jedan potencijal na koji može graditi bilo kakvu razvojnu, razvojnu ili drugu strategiju i zapravo postajemo zemlja, zemlja staraca, dakle, ni Hrvata, Bošnjaka, ni Srba, nego naprosto zemlja staraca koji nisu spremni otići od svojih domova, žele tu gdje su ponekli umrijeti. Nisam pobornik teorija zavjere i, i toga da je svijet ovdje organizirao rad, od nas i slično. E, zaista nisam, ali je neupitna činjenica da je nešto što tako zovemo zajedničkim nazivnikom međunarodna zajednica projektirala kraj rata i postratno stanje na kraju krajeva i Daytonom i visokim predstavnikom i tako dalje. Dakle, cijela postratna Bosna i Hercegovina je zapravo de facto odgovornost međunarodne zajednice i zakonska i svaka druga institucionalna, Isto tako je činjenica koju svatko živi u Bosni i Hercegovini vidi od onih ploča na zgradama koji se su se obnavljale do starog mosta, do obnavljanja cijelih sarajevske vjesnice, do stambenih zgrada, do nevladinih agencija, do čitavog niza nekakvih novaca koji su ušli. Ja uopće ne znam, možda, možda neko ima podatak, jer čisto su da je neko ima egzaktan podatak, koliko je milijardi eura ušlo u Bosnu i Hercegovinu od rata do danas od strane zapadnih sila ili međunarodne zajednice, a evidentno je da je taj novac realno bačen u vjetar. Osim što se ljudima obnovili stanovi, ok, to naravno da nije, to je nešto fizički opipljivo. Ovaj, I vezano uz to i naravno drugo pod tu djelovanje Haškog suda koje je također odgovornost međunarodne zajednice. Jer smatraš da je i jedan cilj koji je zacrtan u izgradnji mirnog društva, mirnog društva uopće postignut jedino što je postignuto je da je prekinut rat sve ostalo mi smo na istoj poziciji ja se slažem s tim da ne treba očekivati od komšije da ti donese sreću u tvoju kuću ako ti sam za tu sreću nisi spreman ne treba niti od svijeta očekivati da vam, nam ovdje pravi dobro ako mi nismo za to dobro ali to da je svijet zaslužan za masu procesa koji imaju negativan predznak ovdje, to je, to je, to je potpuno, potpuno, neupitno. Ja sam govorio o Dejtonu, ali imate, imate takve situacija, pogledajte od, od 2000. godine. Mi smo imali u stvari poslije rata uzlaznu, uzlaznu putanju u stabiliziranju bosansko društva sve do 2005 ali onog časa kad je svijet zapravo otvorio vrata ponovo tim retrogradnim filozofijama one su tu situaciju iskoristile prema tome ili imate današnje postupanje haškog tribunala evo najnovije u vezi s presudom eh, mladiću koji po sebi se postavlja pitanje je li to postupanje razrješenje trojice sudaca po, ovaj, zahtjevu, po zahtjevu obrane, je li to ponovo uh, u pozadini toga pravna ili politička, ili politička logika. Hoću reći da uh, zapravo što šta od tog što čine svjetski centri moći je motivirano samo jednim, da se uđe na jedan prostor, da se osigura, da se uzmu naj, naj, najveća uh, prirodna bogatstva, da se osigura profit za sebe, a vi, Bože moj, što bi narod rekao čekajte dok vam udari iz dupeta u glavu a onda ćete valjda i sami nešto učiniti